Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. U crnogorskom jeziku normativan je i ispravan jedino ijekavski izgovor. Tako se prilozi prije i poslije u funkciji prefiksa ne skraćuju. Pravilno je dakle reći poslijeratni, a ne posleratni, i prijepodnevni, a ne prepodnevni. Opšte prisutni i dominantni oblik svijetlo pravopisno je dozvoljen kad se njime označava pridjev i kad se označava imenica. Nekoliko riječi koje su u crnogorskom jeziku očuvale glasovnu skupinu ije upotrebljavaju se kao jedino dozvoljene, jer su u tom obliku opšte prisutne, dominantne i prepoznatljive. Takve su, na primjer, riječi zasjedanje, presjedanje i slično. Odrični oblik glagola biti u savremenom crnogorskom jeziku glasi nijesam, nijesi, nije, nijesmo, nijeste, nijesu. To je jedino pravopisno dozvoljen oblik zato što je u crnogorskom jeziku dominantan i predstavlja njegovo prepoznatljivo obilježje. Oblici nisam, nisi i tako dalje, koji su decenijama važili za dublete crnogorskih nijesam, nijesi, po pravopisu crnogorskog jezika nijesu preporučljivi i označeni su kao dijalektalni. Crnogorski bez predrasuda. Ne treba skraćivati priloge prije i poslije u funkciji prefiksa. Dakle, pravilno je reći poslijeratni, a ne posleratni. Poslijepodnevni, a ne poslepodnevni. Poslijepraznični, a ne poslepraznični. Prijepodnevni, a ne prepodnevni. I tako dalje. Riječ svjetlo upotrebljava se upravo u tom obliku, i u pridjevima i u imenicama, odnosno ne skraćuje se. Na primjer, svjetlo oružje, ugasite svjetlo i slično. Tako se pišu i složenice tipa svjetlo plav, svjetlo zelen, svjetlo crven i tako dalje. Neke riječi očuvale su glasovnu grupu i je i u crnogorskom jeziku jedino u tom obliku dozvoljene su i pravilne. Takve su, na primjer, zasjedanje, zasjedati, presjedanje, presjedati, presjecanje, presjecati, kolosijek i tako dalje. Kad je u pitanju odrični oblik glagola biti, crnogorski jezik nema dubletnih oblika. Dakle, nije pravilno reći nisam, nego nijesam. Ne nisi, nego nijesi. Ne nismo, nego nijeste. Ne niste, nego nijeste. I ne nisu, nego nijesu. Crnogorski bez predrasuda. Pa narod je naš govorio, ajde da izjedemo nešto. Hoćemo li izjest kojega vraga? Crnogorski pisac za djecu Dušan Đurišić očekuje da crnogorski jezik zaživi u govoru i pisanoj riječi, jer kaže da će tek to biti ono pravo. Đurišić, kojeg smatraju centralnom figurom crnogorske književnosti za djecu 20. vijeka, nedavno izdao roman Duga iz djetinjstva, u kojem koristi crnogorska slova š i ž, kao i progresivne i otovane glasovne grupe đ i ć. Biće interesantno da crnogorski pisci prihvate taj pravopis, naš jezik, da u svojim dijelima ovoplote to duhovno naše biće jezika, da ono saživi. Jer ako u literaturi ne saživi, u pisanoj riječi, u govoru, na televiziji, na radiju, onda to nije pravo. Primjera negiranja crnogorskog jezika ima puno. Od takozvanih posrbica u Srbiji, velikosrba, a i od naših domaćih takozvanih Srba koji brane srpski jezik. Nema se što braniti, postoji osobenosti srpskog jezika, hrvatskog jezika, bosanskog, pa i crnogorskog, naravno. Govore da postoji makedonski jezik, postoji srpski jezik, dakle postoji i moj crnogorski jezik. Crnogorski bez predrasuda. Ja ću kako moja djeca, isto i moja djeca kažu u Crnogorci su i hoće tako da mu rade i da će šekiru.
Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zvoliš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.